Poštovani potpredsjedniče, poštovani državni tajniče, poštovane kolegice i kolege, sviđa mi se ova metafora kako ste rekli kolega Boriću glib. Jedini glib koji je trenutno prisutan u političkoj sceni u Hrvatskoj je ovaj koji ste obećali, ne vi nego neki vaši, uvaljati vašu bivšu kolegicu, vašu današnju kolegicu bivšu ministricu Tramišak. To je jedini glib koji je ona rekla, ali to je iz perspektive vas vjerojatno ljekovito blato. Ljekovito blato. Dakle, situacija je sljedeća. Govoreći o jednom primjeni jedne norme jednog od zakona, tadašnji potpredsjednik Sabora Vladimir Šeks rekao je: zakon je jasan, a kakva će biti primjena tek ćemo vidjeti. Bilo bi dobro da se za ovaj zakon može reći da je jasan, ali ne može. A kad je zakon nejasan, onda ne da nećemo vidjeti kakva će biti provedba, nego je teško i zamisliti kakva može biti provedba. Prema tome, sve ono na što smo upozoravali da se kriju zamke u ovome zakonu, potvrdili su i predlagatelji i vi iz kluba HDZ-a kad ste rekli da ćete nešto popraviti. Tako da u stvari drugo čitanje zakona će biti novi prijedlog. Pa ćemo onda u drugom čitanju zakona na adekvatne stvari reagirati. Možda bude pisalo hvala vam što nam niste ukrali plaže, bit će ljepša slika recimo, možda. Ali to ćemo kada bude drugo čitanje zakona. Jer što je zakon? Zakon je politička volja izraženo u pravnu formu. Ovdje nije jasno izražena politička volja, stoga smo mogli samo naslučivati što se iza ovoga može kriti. A stara narodna poslovica kaže: ko se jednom opeče i na hladno puše. Što se tiče opeklina sa HDZ-om, dio građana je dovoljno opečen, a dio će tek ovoga shvatiti koliko je opečen. Pa sada idemo na konkretne članke zakona. Članak 82, za koji smo obećali da će biti, za koji nam je obećano da će biti popravljen, ja ću ga pročitati: s obzirom na funkciju i model upravljanja, uređene morske plaže su javna morska plaža ispred hotela, kampa i turističkog naselja i morska plaža za posebne namjene. U ovome članku treba dodati, dakle, da je i morska plaža ispred hotela, kampa i turističkog naselja javna plaža i definirati što su to morske plaže za posebne namjene. Pa ako ta definicija bude onakva da ne izaziva dalje bojazan, onda će i naša reakcija biti manje onakva kakva je kada nemamo bojazan, iako s HDZ-om nikad ne zna. U članku 84 zakona, dakle, stoji da je morska plaža ispred hotela, kampa i turističkog naselja uređena morska plaža u turističkoj zoni koja s turističkim sadržajima izgrađenim izvan granice pomorskog dobra povezana u funkcionalnu, infrastrukturnu i prostornu cjelinu. Postoji značajan problem u shvaćanju kako nešto što je opće dobro i nešto što je privatno može biti funkcionalna, prostorna i infrastrukturna cjelina, jer onda je to manje opće, a više privatno nego što je ono što nije funkcionalna, infrastrukturna i prostorna cjelina. I zato i ovdje treba bolje definirati i mislim da je u stvari bolje izbjegavati riječ cjelina. Jer kad je nešto cjelina, onda ono što je opće i ono što je privatno je u istome. A toga se bojimo. To je druga sugestija. Treće, što je kolega Grčić, dakle, govorio, koncesija uređene plaže u turističkoj zoni neizgrađenog naselja mora se davati na način da se najviše 70% kopnenog i 50% morskog dijela plaže koncesionara može koristiti za obavljanje gospodarske djelatnosti za kojom je koncesija dana, a ostali dio plaže mora ostati dostupan svima za korištenje sukladno namjeni. Dakle, ako ostali dio plaže mora ostati svima dostupan, onda ovih 70% implicira da nije dostupno svima. Prema tome, i samo ova tri članka koje sam pročitao, 82, 84 i 86, dovoljno je da pobudi sumnju da ono što je danas dostupno svima više ne bude dostupno svima. Ili kako se to može metaforički reći, da bude ograđeno. Danas nas je ministar izvijestio da osim da fizički ograda u zakonu znači da ne može biti niti zaštitar. To je vrlo kreativno tumačenje, ali neka i to napiše. Dakle, tu od viška svakako glava ne boli. Drugi cilj ovog zakona trebao bi biti
da se jasnije definiraju razgraničenje u ovlastima države, županije i gradova i općina. Ovo je u tom smislu čak jedna transstranačka stvar gdje sam se ponekad znao bolje razumjeti s HDZ-ovim gradonačelnicima iz Primorsko-goranske županije nego s dijelom svojih stranačkih kolega, ali to sad nije bitno. Takve su se rasprave vodile. Međutim, ono što čini život, dakle što čini odrednicu, identitet nekog grada, nekog naselja, nema nikakve potrebe da bude nadležan neko izvan toga naselja. Dakle, gradonačelnik, vijećnici koji se budu ogriješili o interese svojih građana u sredinama, u upravljanju pomorskim dobrom, a naročito u turističkim mjestima sa plažama, izgubit će izbore, kao što je kolegica Ahmetović tako pobijedila 2017. godine ili 13. kad je već bilo, jer je njen, dakle, jedna od onih plaža koju je spominjao kolega Borić i kolega Butković se odnosi na plažu u Njivicama koju je bivši načelnik dopustio da se zagradi i onda je izgubio izbore. I sad morate trpiti Mirelu ovdje, a građani naravno. I tako će biti i u drugim jedinicama lokalne samouprave gdje se izabrani čelnici ogriješe o plaže i to je između ostalog i razlog zašto u nekim jedinicama SDP i pobjeđuje. Zato što ni jedna od ovih 5-6 koje ste rekli u PGŽ-u nije di SDP ima gradonačelnika, ovih zatvorenih plaža. I to da ostane za zapisnik. Ovaj zakon je dosta kompleksan. Ima čak, čini mi se, 10-ak stranica prijelaznih i završnih odredbi, a 7 minuta smo potrošili na plaže. Zašto? Zato što su one, prvenstveno one koje su dostupne građanima, a što se tiče luka, operativnih obala, LNG terminala i ostalo što služi za gospodarske svrhe, to ipak građani to toliko ne doživljavaju. Prema tome, opet će i u drugom čitanju, sa posebnom pozornošću će se čitati što se promijenilo u ovome dijelu. Možda ovoga budete imali te sreće pa da se zakon uspoređuje samo s prvim čitanjem pa će ispast da ste se jako popravili. Ali zato smo mi tu da vas upozoravamo kada griješite i da kažemo narodu što se može dogoditi. I na kraju da pokušam zaključiti. Pomorsko dobro je opće dobro. Da to pokušam malo jednostavnije reći, to vam je nešto što možete iznajmiti, ali ne možete prodati. Ajde recimo usporedimo to sa najmom stana. Dakle, država ili grad, općina su vlasnici stana kojeg ne mogu prodati, a mogu iznajmiti. I onda oni to naprave i sada čitamo po novinama podstanari iz pakla. Oni kada mi iznajmite stan i onda vam ostave ono, razruše vam stan i ostave ovoga išarane zidove, razbijen WC i tako dalje, takvih koncesionara ima. Međutim, problem je u tome što instrumenti države da se takve koncesionare razvlasti, istjera iz općeg dobra, nisu dobri. I onda naravno da postoji veliko podozrenje prema tome da je moguće takvim koncesionarima dati da nesmetano upravljaju nečim što je opće dobro. Jer opće dobro je od građana, a ne od njihovih predstavnika. Ali njihovi predstavnici u njihovo ime upravljaju. Prema tome, vrlo oprezno sa bilo kojim instrumentima koji bi građanima učinili manje dostupnim ono što im je danas dostupno. Koji bi trebali ono što je nezakonito nedostupno odmah učiniti dostupnim, bez novog zakona, zato što ako je nezakonito, to je nezakonito i po ovom zakonu. I na kraju spominjalo se naravno i bivše vlade i bivše prijedloge, pa da kažemo ovako. Kolega Butković je na vladi jednu 4 puta glasao za zakon o obnovi koji je ispao loš i glasat će i 5. I mnogi od vas ste glasali za zakon o obnovi 3 puta i glasat ćete i 4. puta i niste nas slušali. E, da ste prepisali naš zakon iz 2015. godine imali bi bolji uradak nego što je ovaj tu. Prema tome nije problem ni u tome. Drugačije je kada ograničite 30% nego kada ograničite 70%. A u ostalom postoji i jedan razlog zbog čega se ne moramo o tome brinuti, zato što taj zakon niti je raspravljen u Saboru, niti je stupio na snagu i poslužavanje samo kao argument da pokušate braniti neobranjivo. Hvala. U ime